Amen, aleluja. O, kako divno. Evo, to je put. To je put kako živjeti život u duhu. Slavljenje Gospodina, molitva, čišćenje srca, kajanje, onda primanje milosti i djelovanje duha. To je život u duhu svetome. Ako nekog zanima, puno nam se javljate koji niste prošli cjelokupnu formaciju seminara Novog života u duhu svetome, gledali biste online, tako nam, puno ste nam tako pisali, hoćete to nadoknaditi, pa biste došli na molitvu, i to je jako lijepa želja svih onih koji su se tako javili, ali evo puta života u duhu svetome. Duh je jednostavan, Gospodin je jednostavan. Gospodin je jako jednostavan. Otvoreno srce za ljubav, Gospodin zahvaća i čini. Pročitat ćemo iz Evanđelja po svetome Ivanu, 12. glava. I ići ćemo od 44. redak do 50. A Isus povika: Tko u mene vjeruje, ne vjeruje u mene, nego u onoga koji me posla. I tko vidi mene, vidi onoga koji me posla. Ja, svjetlost, dođoh na svijet, da nijedan koji u mene vjeruje, u tami ne ostane. I sluša li tko moje riječi, a ne čuva ih, ja ga ne sudim. Ja nisam došao suditi svijetu, nego svijet spasiti. Tko mene odbacuje i riječi mojih ne prima, ima svoga suca, riječ koju sam zborio. Ona će mu suditi u posljednji dan. Jer nisam ja zborio sam od sebe, nego onaj koji me posla, Otac, on mi dade zapovjed što da kažem, što da zborim. I znam, zapovjed njegova jest život vječni. Što ja, dakle, zborim, tako zborim kako mi je rekao Otac. Ovo je, mislim, riječ, misno čitanje od utorka. I mene jako pogodilo dok sam čitao, slušao riječ. Ovaj 47. stih. I slušali tko je moje riječi, a ne čuva ih, ja ga ne sudim. Ja nisam došao suditi svijetu, nego svijet spasiti. I to mi je tako me udarilo. Ja sam o tome promišljao i nekako mi je došla neka jasnoća da je o tome malo pričamo večeras na susretu. Da. Ovdje možemo vidjeti evo, dva zanimljiva detalja, to jest ja bih podijelio ono što mi je ostalo u srcu i u glavi. Dakle, ja svjetlost, Isus je svjetlost svijeta. Ja svjetlost dođoh na svijet, da nitko ne ostane u tami ko u mene vjeruje. I Gospodin kaže, i slušaj tko moje riječi, ne čuva ih, ja ga ne sudim. Isus nam objavljuje, evo po meni, tako sam to doživio, svoj mentalitet. Mentalitet svoga srca, stanje svoga srca, kad kaže ja nisam došao suditi ovome svijetu. Znači, tu možemo naći jednu nevjerojatnu utjehu i snagu. Gospodin pokazuje, i to vam se događa tik pred onaj trenutak kad će Isus biti izdan pred posljednju večeru, prije pranja nogu učenicima. Znači, na vrhuncu, to jest u predvečerje vrhunca svoje muke, kad je njegovo srce, kako mističari kažu, i Blažena Emerik, i Marija Valtorta, i mnogi drugi kojima je Gospodin objavio svoj životopis, a crkva je dala blagoslov, priznanje, da je njegovo srce već bilo u stanju smrtne boli.
da je toliko već bilo pokidano njegovo srce medicinski, bi se to reklo ono pred srčani udar. Već je bilo totalno narušeno od boli, od muke, od tuge, od tereta. I u takvome stanju, kada čovjek je jako težak za biti dobar, mi smo zvijeri kad nas neko stisne. Posljedice, ako nas neko nepravedno stisne, mi smo zvijeri. Imamo svi to iskustvo. Zapravo ne znam, ja imam. Onda se vidi kakvi smo. A Isus u tim najtežim trenucima, i kada njegovi učenici još ne razumiju, kada sumnjaju, kada se sve čini raspadnuto, on pokazuje, evo, od ovoga je moje srce satkano, od ljubavi. Ja nisam došao suditi svijet. Ali ako moje riječi čujete i odbacite ih, ja vas opet neću suditi, sudit će vas moja riječ. Što bi to značilo? Evo, za mene to znači, vežem sa ovim, ja sam svjetlo. Bog je vječno svjetlo. I kada on zbori svoju riječ, što se događa? Svaki čovjek ima jasnoću svoga stanja. Nitko se ne može opravdati pred njegovim svjetlom. Jer on je Bog. I kada on da riječ, tebi je jasno. Zato kaže, sve što je u tami rečeno, bit će jednom otkriveno na svjetlu. Znači, mi bježimo u tamu, mi kada činimo zla djela, mi se sakrivamo. Mi se sakrivamo. Sakrivamo svoja zla djela. Radimo to skrivečki. Ne želimo da se to otkrije. Bojimo se ići na ispovjed. Bojimo se stat pred svjetlo. Jer kad smo u tami, kada padamo, ako ne tražimo od Gospodina pomoć, onda nas zli osamljuje i daje ono što ima dublje, jer dajemo njemu vlast u tom trenutku kada padamo, kada griješimo, i on nas hrani onim što on ima, a to je tama. I svjetlo kada dolazi pred nas, ono nas rasvjetljuje i svatko zna, to je istina. To je istina. I možemo ovdje gledati zapravo da nas Isus poziva na jednu čudesnu stvar. On nam, kao da nam hoće reći, kao da meni hoće reći, čuj Ivane, stani pred svjetlo. Ne boj se svjetla. I želim ti pomoći kroz svoju riječ da se ne bojiš stat pred svjetlo. Ne pred svoje svjetlo, što ja mislim da je u meni svjetlo. Ne to. Niti pred svjetlo ljudi, nego prvo pred Boga. Kad stanem pred svjetlo Boga, jedino svjetlo, onda će mi Bog i rasvjetljavati kroz male svjetiljke, a to su braće i sestre. Jer kad ja stanem pred svjetlo, znači da sam raspoloživ biti pred svjetlom, da sam istinno ljubiv, da se želim dati rasvjetljiti. I onda on kaže, Gospodin, ne boj se. Evo, ja ću ti dati moju riječ, a ja nisam lažac. Ja stojim iza svake svoje riječi. Zato i vas učim da nijedan zarez ne bude izbačen, da kada me budete tumačili moju riječ, da pazite kako tumačite, da ne govorite nešto krivo, jer ja iza svake svoje riječi stojim. A moja riječ kaže, nisam došao suditi svijet, nije mi to u interesu, mogu vas izbrisati. Kao što je rekao tamo Pilatu, to je čudesna isto misao. Pa ja da hoću, ja bi naredio svoje kohorti anđela i riješili bi stvar ovako. Ali ja polažem svoj život, niko mi ga ne oduzima, ja ga polažem. Zašto? Zato što nisam došao suditi svijet. Zato Bog strpljivo poziva sve one koje bi mi vrlo brzo riješili sa ovoga svijeta. Jel bi s time možda riješili svoje probleme, tako mi mislimo. I kad ja stanem pred svjetlo, Gospodin uči, kaže, stani pred svjetlo. Da vidiš šta je u tebi tamno, da vidiš šta je u tebi loše, šta je u tebi pokvareno. Da vidiš ono što ja vidim. I kad onda budeš gledao zajedno sa mnom,
onda ćeš doživjeti u duhu, na duhovan način, ali duh će zahvatiti cijelo tijelo, jer nema odvojenosti duha od tijela, nego ima cjelina, duša, duh, tijelo. Ti ćeš vidjeti zajedno sa mnom, ja ću te držati za ruku dok budemo rasvjetljavali te, da te ne sudim, nego ti želim pomoć da ono što je u tami kod tebe uđe u moje svjetlo i da tama nestane. Tad se događa jedna čudesna stvar. Događa se transformacija čovjekove svijesti, čovjekova bića, i ti počinješ bacat se, padat na koljena i reći: Gospodine, molim te, oprosti mi. Oprosti mi, Gospodine. Ako nešto trebam tražiti od tebe, ako te za nešto trebam tražiti oprost, to je činjenica da te ne ljubim, da ne čuvam tvoju riječ, da ju ne čuvam do kraja. I potreban sam tvoje ljubavi i tvoga oprosta, Gospodine. Tek kad se stavimo na svjetlo, tada svjetlo može raditi ono za šta je došlo na ovaj svijet. I Bog kaže u svoje riječi, kaže: radite dok je svjetlo na zemlji. Radite, mijenjajte se. Tad se događa, što se događa tada? To je život u Duhu Svetome. Tad se događa ono što se dogodilo apostolima i što se dogodilo onima koji su ubili Isusa. Apostoli su prošli ovo što sad pričam. Oni su stali pred svjetlo. Bilo je bolno za mnoge, ali bilo je bolno zato što su imali iskustvo nošenja tame, nošenja krivnje, nošenja osude. Jer mi kad smo pali u grijeh, mi smo sa grijehom dobili glas osude, tužitelja. Dobili smo onoga koji je stavio mrak u nas, a to je zli duh. I onda smo dobili njegov glas, čuli smo njegov glas. On je ostao, kao slikovito rečeno, zalijepljen za nas. I ona tuži. Kako tuži nas i kako mi taj sud prihvaćamo, tako on ne zaustavlja se na nama. Nikad se ne zaustavlja đavo na nama. Nikada. Da si u najtežim smrtnim grijesima, on neće reći: bravo slugo, vjerni, pokorni, to je to. Nego on tjera još da te ponizi do kraja, da ti na kraju oduzme život, ali da preko tebe zahvati što više. I onda mi taj glas koji nas tuži nosimo bratu, nosimo ga sestri. Nosimo ga i moramo si to priznati. Još jedna stvar zašto moram stati pred svjetlo. Da ta tama nestane u meni, da skroz ne, da bude rasvjetljena. I onda događa se čudesna stvar. Kada je Duh Sveti, Duh svjetla, sišao na apostole, kad se dogodila pedesetnica, oni, djeca svjetla sada, donose svjetlo ovome svijetu i staju pred tamničare Isusove, pred one koji su nosili tamu, koji su ga ubili, koji su ga mrcvarili. Donose svjetlo, svjetlo njih rasvjetljava i oni kažu, okupani u svjetlu: braćo, Djela apostolska, početak, braćo, što nam je činiti? A kaže im Petar, kaže im Bog preko pape, Duh Sveti preko pape, kaže: pokajte se od svojih zlih djela, obratite se, pokajte se, da primite obećani dar Duha Svetoga. Gledajte kako jednostavno. Njima Bog preko Petra govori: i vi ste isto u mislima toga Isusa. Na vas se odnosi riječ njegova koju je zapisao naš brat Ivan, kada je tamo rekao: nisam došao suditi svijet. I što ja zborim kako mi je otac rekao, ni tata moj nije poslao mene da sudim svijet. Ja zborim ono što mi on kaže. A on kaže: sine, reci im
da nisam došao da ih uništim. Ja sam njihov tata. I primit ćete obećani dar Boga, Duha Svetoga, i učete u vječni život u svjetlu. On govori ubojicama Isusa Krista. I oni to čine i Duh silazi i oni se obraćaju i postaju učenici. Dokle god nestajemo pred svjetlo, mi smo u problemu i mi smo u frustraciji. Smatram, gledajući svoj život, i tu donosim zaključak za sebe u svome životu, pa dijelim sa vama. To tako ne mora biti kod vas. Da je izvor svih naših frustracija upravo to. Da nismo na svjetlu, da se ne stavljamo redovno na svjetlo, ne preispitujemo se, ne razmišljamo da smo posebna Božja stvorenja, da nas On ljubi, da je došao da nas rasvijetli, da nas izmiluje. I onda uzimamo svoje životne okolnosti i sa njima se poistovjećujemo. Pa imamo zbog financija frustracije. Imamo zbog ljubavnih odnosa frustracije, obiteljski odnosi, prijateljstva. Tražimo pravog prijatelja, barem jednoga, pravu prijateljicu, barem jednu. Tražimo neki oblik zajedništva, idealan, gdje ću ja biti shvaćen, gdje ću ja biti cijenjen, doživljen. Tražimo djecu. Kad dobijemo djecu, tražimo da djeca budu Božja, da to bude posloženo, da eto to malo godina života da proživimo kako tako u nekoj radosti. Tražimo radost, sigurnost, sve tražimo. I sve to smijemo tražiti, sve to imamo u Isusu Kristu. Nigdje dalje, nigdje dalje. Zato nema čovjeka koji ima posložen život da je sretan, da je ispunjen, da mu ne treba Isus. Ja ne poznam takve obitelji. I evo, to je ključ. Tada primamo Duha Svetoga. Ovo je vrijeme pedesetnice. Vrijeme kada iščekujemo blagdan duhova. Vrijeme kada Gospodin želi obnoviti svoju crkvu. Papa Franjo je uspostavio Caris. Znači, to je udruga sa javnim crkvenim pravom djelovanja. To je skup svih karizmatskih stvarnosti u crkvi pod jednim krovom koji se zove Caris, milost, dar. I Papa Franjo je zaokružio onu priču, da tako kažem, koju je Duh Sveti započeo. Duh Sveti je preko Pape Franje zaokružio. To je, čuli ste u našim katehezama, 67. kada Duh Sveti na poseban način zahvatio mlade studente koji su istraživali pedesetnicu i koji su htjeli vidjeti u Duquesneu, u SAD-u, na sveučilištu, da li se to iskustvo pedesetnice može ponoviti? Da li se ono može iskusiti? I Duh Sveti je sišao na njih dok su istraživali riječ pred presvetim. I on je sišao na njih, zapalio studente, profesore i onda zapalio cijeli svijet. Ono što je znakovito za mene je da je to započelo u SAD-u, ne u kršćanskoj Europi, ne u Vatikanu, ne u Francuskoj, prvoj europskoj zemlji gdje je došlo kršćanstvo, koljevci kršćanstva. Ne. Ne u nekom mističnom svetištu, u Međugorju. Ne. Nego tamo odakle kreće vrtlog zloga, kroz modernizam, kroz tehnološka dostignuća, tamo Gospodin spušta izvor milosti. I Papa Franjo, nakon što su svi pape od toga trenutka do Pape Franje blagoslovili taj put, tad se to zvalo karizmatski pokret,
A sad se kaže obnova u Duhu Svetome. Jer Duh Sveti je započeo taj događaj. Papa Franjo to sve skuplja pod karis i kaže ovo ćemo nazvati struja milosti. I ta struja milosti, kaže Papa Franjo, treba mi koji smo dio obnove u Duhu Svetome, kaže Papa Franjo, nosite ju po cijelom svijetu i cijeloj crkvi, dok cijela crkva ne bude zahvaćena strujom milosti. I Papa Franjo kaže, tada obnova će nestati u smislu neke udruge, kaže, kad se stopi sa cijelom crkvom. To je poanta djelovanja. Ali zašto to govorim? Govorim jer Duh Sveti nadahnjuje i kaže hoću obnoviti svoju crkvu. Kako? Sa vjerom, ljubavlju, sa poniznošću, sa poslušnošću, sa svim krepostima Isusa Krista, ali isto tako sa životom u Duhu Svetome. Jer Gospodin želi objavljivati stvari, ne radi atrakcije. Gdje je atrakcija, tu nije Duh. Gdje je znatiželja, tu nije Duh Sveti. Ali Bog u sili čini. Evo mi kada imamo naše, recimo, susrete godišnje, kao sad što smo imali u Mostaru, imali smo susret, godišnji susret dvaju koordinacija obnove Duhu Svetome, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Baš smo danas dobili jedno svjedočanstvo, kako je Gospodin, imali smo jedan trenutak molitve i po jednom molitelju Gospodin je objavio što čini. I molitelj je rekao da jednoga dječaka od toliko i toliko godina na lijevoj strani uha Gospodin ozdravlja od gluhoće i vraća mu sluh. Taj dječak je odmah rekao, mama, to sam ja, jer ima slušni aparat, sve čujem. Dijete je bilo skoro potpuno gluho. I otišli su na pregled kod doktora i doktor je izmjerio decibele koje kažu on od sad čuje, on više nije gluh, aparat bacamo i doktor je pregledavao jer nije mogao vjerovati. Jer zna to dijete. Šta se to dogodilo, kaže. A dječak je zaplakao, kaže, Isus me ozdravio. Ali Isus je objavio što čini svojoj crkvi. Jer Isus u duhu dolazi. I on je sad tu. I on je na misi. I on je na klanjanju. I on je u ispovjedi. Ali gdje smo mi? Ako se ne stavljam pred svjetlo, kako ću čut i vidjet svjetlo? I što se događa? Događa se da mi, kršćani, gubimo ili smo izgubili silu, dinamit. To znači sila Duha Svetoga, dinamit, dinamitus, sila. Sila koja ne ide tu čakama, nego sila koja objavljuje svijetu, ja sam Gospodin Bog. Crkva moja me ima pravo donositi. I to treba čuti svaki čovjek na ovome svijetu. Vidjeli ste sigurno na YouTube-u kako je onaj dječak muslima napao onoga biskupa Mari Marija, koji vrlo smjelo, bez obzira kako ga ko svača, ako dublje ste pratili toga čovjeka, ali kojeg se vidi ljubav i koji vrlo jasno u ljubavi donosi ono što crkva puno puta šuti zbog tolerancije, zbog lažnog mira. On kaže, ja vas ljubim, braćo muslimani. I Bog zna li on ljubi ili ne ljubi. Ajmo vjerovati da ljubi. Ali Isus Krist je pravi Bog. I to je Isus nama dao da mi to govorimo. U ljubavi. Ne da mi uvjeravamo, uvjerit ću te. Ali ću ti donijeti istinu. Jer Bog me poslao da donesem tu istinu. Da ju živim djelima, ali da ju govorim i riječima. Jer Isus je uskrsnuo. I to je radosna vijest koju mi trebamo donijeti. A gledajte, i s tim ću lagano završiti, što mi radimo? Mi to jedni drugima donosimo.
Mi evangeliziramo jedni druge. Mjesto da zajedno evangeliziramo druge. Mi uvjeravamo kršćane da je to istina. Mi se s kršćanima borimo da bi kršćani vjerovali da je to istina. Pa zar nije to poraz? Ili da li Bog tako hoće svoju crkvu? Ne. Bog hoće crkvu živu u duhu. I živu duhu da neke stvari, mislim čak i da ne treba govoriti, ali opet neka potreba u čovjeku da budeš jasan da te neko krivo ne razumije. Život u duhu ne znači da ne možeš pogriješiti, da si bez grijeha. Svi su apostoli živjeli život u duhu nakon pedesetnice i padali su. I dalje su imali trn grijeha. Ali čim ti grijeh osjetiš, odmah se kaješ i dolaziš pred svjetlo. I svjetlo te zahvaća. Idemo dalje. Idemo dalje. Tako da mi smo uvijek onda slika vlastite slabosti i Božje svemoći. I to je kršćanstvo koje onda mi ne moramo donositi nekome na način da se nadmećemo ili da smo jači od nekoga intelektualno, ili da smo jači u riječima, nego iz nas izlazi sila. Petar kaže, hodao je, ljudi su stavljali bolesnike, a sjena je prolazila i Bog je ozdravljao. To je život u duhu svetome. A sjetite se, početak, kako kreće priča. Stanimo pred svjetlo. Evo možemo ući u pjesmu, u slavlje i molit ćemo Gospodina.